Petir, pentru un minut. Gospodine predsjedniče, cigarete i pušenje predstavljaju direktnu opasnost za ljudsko zdravlje, stoga moramo biti zainteresirani za strogu kontrolu tog sektora. A ako tome dodamo i krijumčarenje cigareta sumnjive kakvoće koje uzrokuju značajne gubitke prihoda za Europsku uniju i države članice od carina i poreza svake godine, onda je to argument za dodatnu kontrolu. Riječ je o zdravlju naših građana koje je ugroženo, kao i o novcu naših poreznih obveznika koji se gubi. Stoga mi, kao njihovi predstavnici, trebamo imati više informacija o komunikaciji koja se odvija između Komisije i duhanske industrije. Krijumčarenje proizvoda na koje se naplaćuju visoki porezi poput cigareta i alkohola kazneno je djelo koje se vrlo često događa na istočnim granicama Europske unije, a može se dovesti i u vezu sa sve većim siromaštvom tamošnjeg stanovništva. Potrebno je stoga, po mom mišljenju, prethodno pokrenuti gospodarske aktivnosti koje će omogućiti legalne prihode stanovništvu, a s druge strane opet provoditi ciljane carinske operacije i pozornost usmjeriti na borbu protiv kriminala i korupcije. Hvala lijepo. Mulțumim. Domnul Nekov, un minut. Уважаеми господин председател, уважаема госпожо Георгиева, всяка година над 10 милиарда евро са загубите на Европейския съюз от нелегален внос на цигари. Трябва да се търсят силни защитни механизми срещу този нелегален внос.